Poštovani gospodine predsjedniče Sabora, kolega Tomić, obmanjujete javnost partija ovih dana, velemajstorski to čini, pričate laži, jer vi mislite da smo mi glupi, kao što je Pupovac meni rekao da smo poluretardirani. Vi ste na toj liniji. Digli ste sa 0,85 na 0,86. Mačko rep, ali je BD pao 4-5% kroz ove 4 godine. Znači smanjena je plaća u apsolutnom smislu. Da je pao 20%, koliko je onda bilo smanjenje plaća? Ma koga vi obmanjujete? O čemu vi govorite? Ali nije to glavna tema što ste vi rekli da treba ispraviti nepravdu. Nema u Slavonskom Brodu nepravde, tamo sveučilište ne postoji. Ja sam da se osnuje odmah, da se... Znate što je nepravda? Da se razumijemo. Znate što je nepravda? Što ovdje sjedi ministar mora. Sramota je me sinoć bilo slušati njegovo izlaganje na televiziji. Hrvatski učitelji, to je najveća nepravda, najveća sramota. I on nastupa, gospodin ministar, sinoć onako na televiziji. Sram vas bilo. U petak učitelji ne trebaju digniti štrajk, nego trebaju na ustanak. Nijedna se vlada nije proslavila na tome. Ali nijedna nije ponizila učitelje kao što partija sad ponižava. Daj, kao pijanci razbacujete 10 milijardi, 5 milijardi, 200 milijuna na sve strane. A učitelju sve to košta 200 milijuna kuna. To je vama kao čačkalica iza zuba koliko ste razbacali ovih dana. I to ne sveća. Mi ovdje, sramota je što mi raspravljamo o osnivanju sveučilišta u Slavonskom Brodu. To može mjesec dana pričekati. Ali o ovoj temi koja je uz izbjeglice tema broj 1. Učitelji poniženi jer nemaju vlasti u razredu. Nemaju mehanizama da se obrane od progona, od mobinga i tako. Još ih ponižavamo, kažemo im da su glupi, da će im dati neka sljedeća vlada. Pa kako vas, gospodine ministre, nije stid ono jučer govoriti da nemate 200 milijuna kuna za tih 4%? Hvala. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Damir Tomić. Hvala predsjedniče. Nažalost, na ovo ne mogu imati komentar. Hvala.